Dobrodošli natrag, gledate N1 studio uživo u kojem, kao što sam najavio, pozdravljam glavnog ekonomista Hrvatske narodne banke, Vedrana Šošića. Dobar dan, dobrodošli gospodine Šošić. Dobar dan, hvala na pozivu. Pričat ćemo dakle malo o ekonomiji, uz ovo što nas mori sada, toplinski val je, vidimo i opasnosti od melanoma, pa evo u Rovinju i meduza. Kolika je opasnost da ova inflacija koja je u svibnju bila 10,8% bude još viša sad kad završi lipanje i dobijemo nove podatke? Pa prema našim očekivanjima, trenutnima, inflacija bi mogla otprilike stagnirati na toj razini ili blizu nje i do kraja godine se početi lagano spuštati. Znači, ne bi trebalo biti većih porasta, možda prema nekakvim našim ocjenama hrana još je nešto porasla dodatno u lipnju, tako da mogla bi nešto biti viša brojka nego u svibnju, ali ti porasti ne bi trebali više biti onakvi kakvi smo gledali prošlih mjeseci, ne bi nas trebali kontinuirano iznenađivati i mislimo da se nazire kraj. Naravno, takva očekivanja su i dalje izvrgnuta velikoj neizvjesnosti. To sve počiva na pretpostavkama da će se cijene sirovina, cijene energije stabilizirati, da neće dalje rasti, možda prema kraju godine da će se početi malo i smanjivati. Takve su trenutno očekivanja na financijskim tržištima. Znači, ko hoće može sada kupiti naftu po nižoj cijeni od one koju se za isporuku krajem godine nego što je to danas. Međutim, takva predviđanja, odnosno takve cijene terminske su se i do sada pokazale krivim predviđanjima. Tako da u slučaju da se intenzivira rat u Ukrajini, da se usvoje dodatne nove runde embarga protiv Rusije, govori se o zabrani osiguravanja brodova koji voze rusku naftu, to bi sve moglo povećati dodatno cijene energenata i cijene sirovina, tako da rekao bih da i dalje postoje veliki rizici. Nitko dakle nema staklenu kuglu da bi znao što će se dogoditi. Međutim, nas plaše ili sve nas upućuju da nas čeka teška jesen. Na što se to onda odnosi? Kao u smislu početka ogrjevne sezone, bez obzira na događanja u Ukrajini, da će biti teže dobaviti te energente i da onda će sve živo otići gore i da ko živ ko mrtav do kraja godine. Pa to je sigurno jedna dimenzija problema, pitanje popunjenosti skladišta, osiguravanja dovoljnih količina energenata. Možda dio prognostičara vidi i nekakvo usporavanje gospodarske aktivnosti. Znači, naše projekcije su trenutno u ovom trenutku jako dobre, rekao bih. Na početku godine smo imali gospodarski rast od 7% na godišnjoj razini. To je veliko oživljavanje gospodarstva u odnosu na kraj prošle godine. Mi smo svi nekako očekivali usporavanje, međutim, ono što se dogodilo i još uvijek se događa je da efekti otključavanja gospodarstva, kraja pandemije, preusmjeravanja one potrošnje koja se rotirala na početku pandemije prema dobrima, sada natrag prema uslugama, a Hrvatska je, nemojmo zaboraviti, uslužno orijentirana ekonomija, to sve nama jako koristi. Ti učinci su zapravo ne samo poništili, nego i nadvladali ove učinke poremećaja u opskrbnim lancima, skupljih energenata koji štete više industrijskom sektoru i zemljama koje su više orijentirane na industriju. Tako da naše trenutne projekcije za ovu godinu su, bi na godišnjoj razini mogao biti sličan u drugom tromjesečju kao i u prvom tromjesečju. Imamo jako dobru predsezonu. Lani praktički predsezone gotovo da nije ni bilo. I očekuje se jako dobra sezona. Tako da rast u ovoj godini bi bio 5,5%, mogao biti oko 5,5%. Znači negdje između 5 i 6%, što je više praktički od svih predviđanja koje smo imali od početka godine do danas. Tako da to su nekakve trenutne ocjene. Međutim, prema kraju godine i ti efekti tih usluga i turizma će se iscrpljivati, znači da je nekakve prostor za dodatnu ekspanziju, za nadoknađivanje u uslužnom sektoru koji najvećoj mjeri generira taj rast, će se polako iscrpljivati, pa ćemo onda vidjeti i usporavanje rasta. I naravno tu postoje i oni rizici, kažem, s jedne strane i ti opskrbni lanci i opskrba energentima. Prema raznim procjenama. Pitanje je ako dođe do prestanka opskrbe energentima iz Rusije, to bi moglo u Europi izazvati recesiju. Znači, ako najveće europsko gospodarstvo se nađe u recesiji, to je
to će vjerojatno znatno djelovati na rast u Hrvatskoj i ne može se isključiti mogućnost, znači, da krajem godine ili početkom godine, ako se ostvari takav jedan crni scenarij, da se mi nađemo, znači, iz jedne situacije vrlo dobrih povoljnih gospodarskih kretanja da dođemo do stagnacije. Kažete, ako dođe do recesije, znači li to da se sada ne vide neke naznake, jer mnogi već ekonomisti pričaju o tome da se vide neki svi prognostičari koga god gledate, svi temeljni scenariji za sada su očekuje se usporavanje rasta, ali ne i pad gospodarske aktivnosti. Kažem, ono što govore, to su možda oni koji vide taj rizik, odnosno taj nekakav crni energetski scenarij energetskog rata, vide ga izvjesnijim nego što se možda to sada većina analitičara procjenjuje. I drugi razlog je ovo što ste vi spomenuli, središnje banke su počele zatezati monetarnu politiku i to dosta naglo. Uzroci inflacije jesu prije svega ovim poremećajima u opskrbnim lancima, u rastu cijena sirovine i energenata. Međutim, kad inflacija dosegne određenu razinu, onda ona, kako to moj šef kaže, počne živjeti nekakav svoj život. Znači, mi smo došli na razine inflacije kakve u svijetu globalno u razvijenim gospodarstvima nisu viđene već 40 godina. U tih 40 godina građani, radnici, poslodavci nisu se uopće razmišljali o inflaciji, nisu je ni posebno ugrađivali u svoje kalkulacije. Sad smo došli u situaciju da svi oni počinju razmišljati o inflaciji, počinju ugrađivati u svoje kalkulacije i kad bi se dalje čekalo da se inflacija sama ispuše, vjerojatno do toga ne bi došlo, nego bi se izgradila ona inflacijska spirala. Središnje banke si ne mogu to dopustiti, moraju reagirati, dižu kamatne stope, najavili su dosta oštro, već je Fed je krenuo, Europska središnja banka je najavila. Međutim, ono što središnje banke ciljaju je taj takozvani soft landing, odnosno meko slijetanje. Pokušavaju, one djeluju, te instrumenti, njihovi kamatne stope, djeluju na potražnju, na potrošnju, na investicije. Oni će smanjiti i potrošnju i investicije, na taj način će usporiti gospodarski rast i na taj način će smanjiti inflaciju. Zato su središnje banke do sada bile vrlo pažljive, vrlo obzirne, vrlo su se dugo čekale da bi se odlučile na taj korak. To nije nekakav čarobni štapić koji će odnijeti inflaciju, čudotvorno, nego one djeluju preko usporavanja gospodarskog rasta. Tek smo pandemiju ostavili za sebe i možda dosegli one prepandemijske razine. Vidjeli se taj utjecaj inflacije na smanjenje potrošnje, s obzirom da, evo, čitam danas u novinama neke podatke da neka dobra, neki proizvodi je puno manja potrošnja istih u odnosu na, ne znam, prethodno razdoblje. Pa za sada iz podataka kojima gledamo, fiskalizacija ili promet na malo, doduše fiskalizacija više u segmentu ugostiteljstva, to je onaj dio otključavanja gospodarstva i preusmjeravanja potrošnje o kojem sam govorio, ali vidimo da potrošnja, možda trgovine manje imaju zato što se manje troši na robe, a više na nekakve usluge, ali generalno nema za sada nekakvih naznaka posrtanja potrošnje, premda realne plaće se smanjuju, to je donekle kompenzirano rastom zaposlenosti. Ono što imamo sad u jednadžbi je i ova pandemijska ušteđevina. Znači, mi smo manje trošili svi zajedno u pandemiji, doduše više su uštedjeli oni koji nisu putovali, oni koji inače ne putuju možda nisu toliko ušteđevinima. I sad ta ušteđevina iz pandemijskog razdoblja, ona može pomoći malo amortizirati ovo razdoblje smanjenja, pomoći da se premosti u prvo vrijeme to razdoblje smanjenja realnih plaća, znači pomoći održavanje potrošnje u ovom razdoblju. Sigurno to ne može beskrajno trajati, ali za sada se još efekti, rekao bih, ne vide ipak. A vidjeli ste efekti najave podizanja kamata Europske središnje banke za koju su neki ocijenili da uopće sama najava, onda tek i ono što se treba dogoditi u srpnju i rujnu, da to kasni debelo za SAD-om. Pa kasni, ali već i sama i očekivanja i najave djeluju na zatezanje uvjeta financiranja, pa vidjeli smo i po državnim obveznicama kad su zadnji put izdavane na međunarodnom financijskom tržištu, to su bile puno veće kamatne stope nego krajem prošle godine. I uostalom i kod nas građani koji imaju kamatne stope vezane za Euribor već su dobili obavijesti i ovih dana će im uslijediti prvo povećanje kamatnih stopa u dugo razdoblje. Govorimo o otprilike 18% kredita odobrenih s varijabilnom kamatnom stopom građanima koji su vezani uz Euribor i ovisno o tome o kojem se konkretno Euriboru radi, govorimo o povećanju od otprilike pola postotnog boda ili čak cijeli postotni bod ako netko ima kredit vezan za jednogodišnji Euribor. Tako da
ta povećanja kamatnih stopa su već krenula. Ono što je povoljna okolnost, što kod nas i uvođenje eura zapravo jako pomaže, je da se krediti, uvjeti financiranja za nove kredite još uvijek jako povoljni. Građani se zadužuju još uvijek kad dižu nove kredite jeftinije nego ikada, pa i onim kojima se kamatne stope povećaju mogu razgovarati sa svojom bankom. Ako ne, banka nije spremna izići u susret, mogu otići i u drugu banku i dobiti još uvijek vrlo povoljan kredit. Očekujete se da će banke to postrožiti do kraja godine onda vjerojatno ne kamata. Do samog kraja godine. Još uvijek je ta likvidnost jako visoka. Kažem, i euro nam djeluje povoljno. Evo, vidjeli smo i najavu agencije, rating agencije Moody's da razmatra povećanje razine ratinga za dva noća, za dva stupnja. To sve djeluje zapravo, amortizira taj pritisak za oštravanje uvjeta financiranja na globalnom i na europskom tržištu. Dobro, samo uvođenje eura i banke i krediti, u kojoj su to vezi u smislu onih obaveza koje su banke prije imale prema HNB-u, a sad više neće imati? Euro će smanjiti regulatorni teret, znači većina depozita građana u bankama, otprilike između 80 i 85% štednih i oročenih depozita je u eurima. Kad banke se suoče s nekakvim odljevima likvidnosti, nazovimo to tako eufemistički riječ, ono, zapravo navalama na banke, građani uglavnom dižu devize. Pa i prije nekoliko mjeseci kad je izbio rat u Ukrajini, građani su u neke banke, ne u sve, u neke banke pohrlili i podizali su devize. HNB nema tiskaru eura, HNB može tiskati kune i on vrlo je ograničena mjera u kojoj HNB može likvidnosno pomoći banke u takvim situacijama. Tako da zbog toga banke imaju jako velike regulatorne zahtjeve uz obveznu pričuvu, imaju i nekakve dodatne zahtjeve za deviznu likvidnost. Ti zahtjevi se ukidaju ili se svode na vrlo nisku razinu, tako da uz sadašnju već visoku razinu viškova likvidnosti, mi govorimo o tome da je proteklih mjeseci između 70 i 80 milijardi kuna bilo u bankama neuposlenih sredstava, ti će se iznosi povećati za još nekoliko desetaka milijardi kuna. I to će dodatno pomoći očuvanju povoljnih uvjeta financiranja u Hrvatskoj. Dakle, on će moći amortizirati na neki način i to povišenje kamata jer će imati više novca koje će. A i povećanje prinosa za državu u ostalom će zbog boljeg, odnosno nestanka valutnog rizika, malo krivo reći bolje kreditnog rejtinga. Kreditni rejting vam je kao ogledalo. Znači, vi možete reći da se vama ne sviđa taj odraz ogledalo ili da vam se sviđa. Sad kad su me našminkali, sad mi je odraz kod vas, odraz ogledalo mi je malo bolji. Ali to je, on samo odražava nekakve ekonomske fundamente zemlje. On govori kakva je ta zemlja. Ono što se događa je da nestaje taj veliki valutni rizik. U Hrvatskoj je nekakvi 130% BDP-a. Znači, govorimo preko 600 milijardi kuna kredita koji su građani, poduzeće i država uzeli uz valutnu klauzulu. I u slučaju promjene tečaja, sjetimo se što se događalo sa švicarskim frankom, teret otplata, teret zaduženost se povećava. I to se onda uvijek reflektira na rizičnost svih nas kao dužnika i na kamatne stope. To nestaje uvođenjem eura, usto HNB može kreirati eure u slučaju nekakvih likvidnosnih poremećaja u bankovnom sustavu. Nestaju ove veliki administrativni troškovi na banke. Znači, sve to će smanjiti premije rizika koje svi plaćamo u Hrvatskoj, počevši od države pa do građana i poduzeća, i to će amortizirati ovaj porast kamatnih stopa. Kažem, a rating je onda isto također jedan odraz tog manjeg rizika koji postoji u našoj. Dobro, ali ipak će doći zbog dizanja tih kamatnih stopa u Europskoj središnjoj banci rata kredita. Vi ste tu računali to već, jel tako? Kakve su onda tu sad brojke za neki prosječni kredit stambeni i... Oni ovisi, kažemo, o tome koja je referentna stopa. Oni kojima je referentna stopa Euribor, on njima sada raste. Oni koji imaju NRS ili fiksnu stopu neće sad ili neće uopće imati rast kamatnih stopa. Ono čemu također ovisi je ročnost kredita. Znači, za nekakve potrošačke kredite kraće ročnosti taj učinak neće biti tako veliki. On je veći za stambene kredite s dugom preostalom ročnosti. Znači, ako netko ima sada kredit vezan za 12-mjesečni Euribor i još ima 20 godina preostalog dospijeća, mi govorimo o rastu rate od nekakvih 10% u ovom trenutku. Znači, za nekakav stambeni kredit od recimo 4000 kuna, to bi bilo nekakvih dodatnih 400 kuna
veća rata. Znači, kad gledamo u prosjeku, to nisu veliki iznosi. Međutim, oni skrivaju tu jednu dosta veliku razliku među pojedinim dužnicima. Neki to neće uopće osjetiti ili će vrlo malo osjetiti. Oni s kratkim dospijećem, oni koji imaju dugo preostalo dospijeće, kod njih će... Kažete, Euribor, to se već događa, a ovaj NRS, to bi onda koji će osjetiti, a kažete neki neće, to bi za njih moglo biti nakon ovih odluka kad... Teško je za sada reći. Znači, to je nekakav prosječan trošak financiranja banaka. Banke, kao što sam rekao, imaju ogromne viškove likvidnosti, one praktički ne plaćaju još uvijek kamatu na depozite i ti viškovi će se još dodatno povećati uvođenjem eura, tako da pitanje je kada će banke početi nuditi nekakve kamatne stope građanima za to da im donesu sredstva nekakva na depozit. To neće biti tako brzo i sigurno će porast biti sporiji od rasta ovih tržišnih stopa. Hoće li to sve skupa utjecati onda na nižu inflaciju, odnosno na smanjenje inflacije kad se govori o tim instrumentima? Tu sad neki kažu HNB je mogao još dok nismo uzeli euro štampat novac pa onda smanjiti taj pritisak, kako je ovo uvozna inflacija, upravo kroz to na sami uvoz. Da, ima različitih tumačenja. Evo, neki kažu da mogli bismo i trebali bismo dopustiti jačanje tečaja. Međutim, u ovoj situaciji rata u Ukrajini, neizvjesnosti, sjetimo se navale na banke, ja nisam siguran da bi mi imali pritiske na jačanje tečaja. Prije naslabljenja HNB ne bi sad bio u situaciji da dopušta jačanje tečaja, nego da se bori protiv slabljenja tečaja koje bi onda pothranjivalo dodatnu inflaciju. Također, ako pogledate zemlje koje su izvan europodručja, Mađarska, Češka, Poljska, Rumunjska, one također imaju visoku inflaciju iznad prosjeka europodručja i one su već sada reagirale snažno s kamatnim stopama. Za sada se to još uvijek ne vidi u njihovim stopama inflacije, ali ovi učinci na građane i poduzeće su itekako prisutni. Mi govorimo o kamatnim stopama koje su skočile za 4, 5, 6 postotnih bodova. Znači, mi govorimo o povećanju od pola ili 1% bod sada, one su već imale povećanja koje više struko nadmašuju taj rast. Tako da ta nekakva borba protiv inflacije bi mogla biti izvan europodručja puno skuplja i opet s neizvjesnim učincima na inflaciju. A kakav će učinak biti turističke sezone za koju svi očekuju da će biti odlična i vi ste rekli da su vaše projekcije takve. Taj turizam koji je i prokletstvo i blagoslov, kako se to voli reći. Sad ste rekli da je blagoslov to što smo tržište usluga, pa onda će se kasnije nego na industrijske to odrazit. Hoće li u ovom slučaju biti prokletstvo jer će doći toliko puno ljudi koji će još povećati potrošnju i pothranjivati inflaciju ta sredstva. Pa u nekim segmentima kratkoročno bi mogle cijene reagirati, ali kažem, to će vjerojatno biti više vidljivo na obali nego na samom kontinentu. Dobro, za utjehu ovima koji neće stići do mora. Ali svi se pitaju uz to sve kako će se uvođenje eura odraziti na inflaciju. Znamo za ona istraživanja u ostalim zemljama kad su ga uvodili, gdje praktički nitko osim Slovenije, koja je u tom trenutku imala opću stopu inflacije visoku, nije imao taj problem, pa je taj prosjek bio jako nizak. Hoće li se nama sad na ovih 10% nakalamiti još ne znam koliko posljednjih bodova inflacije, jer će svi iskoristiti priliku pa to dići preko mjera. Učinak eura se znači prije svega događa zbog onog zaokruživanja ili zato što imate već ste mislili povećati cijene, ali eto niste htjeli štampati nove cjenike, to je nekakav trošak. Pa onda sad kad već zbog eura štampate nove cjenike, onda idete ujedno malo i povećati cijene i onda se možda koncentriralo u tom kratkom razdoblju nekoliko tih učinaka. Sada se cijene sve mijenjaju na relativno visokoj frekvenciji. Ne vjerujem da će itko samo zbog uvođenja eura ići dodatno povećavati cijene. Poduzeća prilagođavaju cijene uvjetima na tržištu. I euro tu neće u ovom trenutku, u samom trenutku uvođenja, ni pomoći, ni odmoći. Mislim da se mi možemo tješiti s time da, ne znam, tamo prosjek je bio valjda 0,2 do 0,7% ovako nešto po zemljama, a kad imaš ovu opću stopu 10,8% da ti ovo ništa ne znači. To bi svako trebalo, eventualni učinci, kažem, zbog tog zaokruživanja bi trebali biti u inflaciji svakako zanemarivi.
Dobro, samo uvođenje eura je kompliciran proces na neki način. Mi sad čekamo 12. tu odluku Ekofina i onda taj konačni fiksirani tečaj koji jest već fiksiran, ali tad će biti to definitivno. Ne računa se na neko veliko odstupanje od ovoga kako je sada. Hoćemo li mi to uspjeti uvesti kako treba? Mnogi se žale da to dvostruko iskazivanje cijena trebalo biti puno ranije nego što će sad biti od 5. rujna, a dobrovoljno može evo poslije 12. srpnja. Pa evo, kao što ste rekli, odluka će biti formalno donesena 12. srpnja. Ne može se ta odluka prejudicirati. Uvijek su zemlje imale nekakvih pola godine otprilike za pripremu, tako da u svim zemljama je to u tom roku provedeno. Nismo mogli prije nego što smo dobili formalnu potvrdu konverzijskog, prije nego što dobijemo formalnu potvrdu konverzijskog tečaja, ne može se pristupiti tom dvojnom iskazivanju cijena, a i nakon toga se mora dati ipak nekako razdoblje, u ovom slučaju će to biti nekakvih između mjesec i pol i dva, trgovcima da usklade cjenike, da iskažu sve, da prilagode blagajne i tako da svi su već tome mogli i trebali pristupiti pripremnim aktivnostima, a sada će to moći morati finalizirati. A vi u HNB-u? Vi već kujete svaku u svom kovanice. Segmentu i itekako radi. Nije to samo kovanje kovanica, to znači ulazak u jedan sustav, funkcioniranje kao integralni dio tog sustava. Mi ćemo provoditi monetarnu politiku, osim što ćemo puštati kovanice u opticaj, to je i upravljanje pričuvama u skladu sa uzancama onoga što radi, kako se to radi u eurosustavu. Supervizija je jedan dio HNB-a koji se već integrirao u jedinstveni nadzorni mehanizam, isto tako i sanacija. Njima će na neki način biti jednostavnije kad uđemo u euro područje. Za većinu drugih to znači jednu dodatnu prilagodu, pa evo i makroekonomske projekcije, moramo naše metode, frekvencije prilagoditi, pretpostavke s kojima idemo u projekciju, znači način na koji radimo makroekonomske projekcije, moramo prilagoditi onome kako to radi eurosustav, jer naše brojke će ući u službenu projekciju Europske središnje banke za euro područje kao jedan mali dio tog agregata. Statistička pogreška duše u BDP-u koliko 0,5% ovako nešto. Da, mali. Sitno. Mali dio, ali sitno. Ali bez obzira na to moramo sve raditi kao i svi drugi, kao i Njemci, Francuzi, Talijani ili Španjolci. Dobro, novčanice ste već posudili ili znate od koga ćete posuditi? Da, pa novčanice će se posuditi pa će se onda nabaviti na tržištu. Mi novčanice ni inače nismo tiskali ni kune, tako da uvijek smo to kupovali na tržištu, to nije nikakav problem. To novčanice su i logistički manji izazov od kovanica koje su teške pa su zbog toga puno kompliciranije. Dobro, koliko Hrvati imaju još kuna? Imaju dosta kuna, to je nekakvih bilo, kad sam zadnji pogledao, otprilike 36 milijardi, nešto toga koje je kod poduzeća, ali većina vjerojatno je kod građana, znači po nekakvoj prosječnoj obitelji, tri ili nešto više člana, to bi bilo 25-26 tisuća kuna po obitelji. Ono što mi ćemo početi isticati sad kad se budemo polako približavali tom trenutku uvođenja eura, da građani se mogu početi rješavati novčanih viškova, znači ili ih donijeti u banku ili ih potrošiti, tako da nemamo onog 1. siječnja veliku navalu na banke da svi ne donose taj dan svoje novčanice i kovanice u banku da ih taj dan pokušavaju razmijeniti. Uostalom, zato i je ovo razdoblje dvojne cirkulacije od 2 tjedna predviđeno, znači mi trebamo svesti novčane viškove na nekakvu dvotjednu potrošnju do nove godine i onda ćemo zapravo nećemo morati nići u banku mijenjati novce, nego ćemo te kune potrošiti, a novce koje budemo na bankomatima ili na šalterima banaka dizali, to će biti euri. Tako, to je najbezbolniji način da se ta zamjena, gotovinska zamjena provede. Sigurno ćemo pričati sljedećih mjeseci još dosta o tome. Hvala vam, gospodine Šošić. Molim, hvala vam na pozivu.